rasparene šarene, radost im je rasplamsala nikada ne meri. Savršeni na malo drugačiji način. Osoba sa Downovim sindromom u novoj prostoriji u Širokom Brijegu, kutak sreće za prvu godinu, evo već par mjeseci je prošlo. Što vam se čini sve ovo, da li ste zadovoljni sa novom prostorijom gdje mogu doći ovim olšanim napokon se opustiti, zabaviti i uživati u nečem svom?
i osjećati svoje na svome. Da, ja sam zadovoljna, ovo je moj životni san bio zadnjih par godina, da nađemo negdje prostor u kojem bi mogli doći djeca s teškoćama u razvoju, pronaći sebe na jedan odgovarajući način koji nije ni previše strog, ni prelabav. Jednostavno smo pokupili tim astenata i nas ljudi koji imamo iskustvo da im pružimo šansu da roditelje rasteretimo na neki način, da im prilagodimo taj kutak gdje će se oni osjećati svoji na svome. Sami ovaj pokazatelj vidjeli ste danas ispriloženo po ovim našim članovima, kako se lijepo osjećaju, kako se druže, vesele, koliko su sretni, daleko su sretniji od ove druge djece. Međunarodni dan Down sindroma je obilježavamo s ciljem da animiramo javnost, pošaljemo poruke da su to djeca sa jednom viškom kromosoma, sa poteškoćama u razvoju, da li mentalne ili tjelesne, uglavnom svi imaju neki problem i zbog tog treba pomoć njima i samim njihovim obiteljima, a ponajviše roditeljima. Mi smo to prepoznali kroz razgovor dugi niz godina u suradnji sa roditeljima da im treba ovakva vrsta pomoći i evo iz dana u dan pokušavamo nešto novo uvesti. Danas smo razgovarali sa ovim našim gostima da nam dolaze djeca da bi stvorili jednu vrstu inkluzije, da se druže s njima, da proširimo ta druženja, da oni njima prenesu njihova iskustva, a ova djeca njima svoje mogućnosti. I sigurna sam da će to štimati, jer ova djeca nisu agresivna, oni su izuzetno veseli, dragi, ljubazni, tako da ih se da voliti i s njima družiti. I mi na radionicama, ja nisam obvezna, ali skoro svaki put dođem da uživam dok astenti rade s njima, toliko sam oduševljena i oni su zadovoljni. Astent jednostavno taj sat vremena jedne sekcije prođe za tren. Opremili smo radionice, u prilog ima tu još čitav život, čovjek uvijek ima potrebe nešto što je uradio pa se mora vratiti na to i bit će još ulaganja, ali mi znamo način kako ćemo tražiti kao i do sada. Zahvalni smo zaista gradonačelnik i grad Širokog Brijega da nam je ustupio ovaj prostor bez naknade, da smo mogli sami odlučivati kako ćemo ga renovirati, prilagoditi potrebama i mogućnostima naših korisnika. Vidjeli smo evo i danas koliko su svi oni zadovoljni, sretni, ni trunka ljutnje, ni trunka žalostne i sažaljevanje, jednostavno baš kako treba biti današnja, eto, ta generacija djece, sretna, zadovoljna, da se zabavlja, da skače. Da mi recite, evo aktualna sad ova situacija, kako ona utječe na ove dečke? Mi smo razbili to na jedan svoj način uz malo rizika. Dugo su oni bili u izolaciji, praktično u getu, išli su u centar pa su prestali, mi nismo još bili otvorili taj kutak. Sreće, ljeto smo napravili humanitarnu akciju, pozvali smo njih svaku večer na most, njihovom veselju i oduševljenju nije bilo kraja. Onda smo za Međunarodni dan osoba s invaliditetom službeno otvorili ovaj prostor radionica gdje oni u određene dane dolaze i druže se i svaki dan su sve napredniji, sve sretniji i zadovoljniji i ovo zaista je projekt hvale vrijedan i treba ga podržati, trebamo animirati javnost da svi na neki način možemo pomoći ovoj djeci nešto pružiti, neku
neku zadovoljštinu, evo koliko su oni sa ovim malim paketićima i slizali su zadovoljni, zahvalni. Jednostavno, ja kao čovjek, ja sam ispunjena kad njima nešto pomognem. Mislim da ima još takvih ljudi jako puno, pa ih treba na neki način animirati. Pokušat ćemo i to kroz naše programe, da neke okrugle stolove organiziramo, da bi upoznali javnost šta trebaju činiti. Često ljudi griješe iz neznanja, pa sažaljevaju roditelje njih, a to je pogrešno i uvredljivo za njih i nije nikako preporučeno. Rekli ste da imaju radionice, to su kakve radionice? Ovako, tjelesno smo imali ranije, tjelovježbe ovdje rade dva puta tjedno, imaju dva puta kreativnu, dva puta likovnu sekciju i glazbenu dva puta. Najviše se raduje tjelesnom i glazbenom, ali su vrlo kreativne ljudi radova. Tamo sam mislio pita da li su ovo njihovi radovi. Radovi, da, mi pripremamo neke izložbe. Neki imaju smisla za crtanje, drugi za ples, treći. Mi ćemo kroz ove radionice otkrivati njihove talente. Svi imaju zaista neki talent, samo treba talent dograđivati i raditi na njima. Definitivno. Stvarno, lijepo je bilo ovo sve danas uistinu vidjeti. Lijepo je vidjeti na licima roditelja isto sreću, da njihovi mališani imaju svoje mjesto gdje će se zabaviti. Znači, svima je ovo ispalo jedna fenomenalna lokacija, fenomenalno mjesto. Evo za kraj, što poručiti ostalim roditeljima, znači ostaloj djeci i ostalim generacijama, kako da gledaju na svu situaciju, na djecu sa Downovim sindromom? Poruka vezano za obilježavanje Međunarodnog dana Downovog sindroma kao i osoba s invaliditetom uvijek ide u pravcu da su to djeca sa stanjem takva kakva jesu, puni života, treba ih prihvatiti, treba im pomoći ono što im treba, da smo svi pozvani kao vjernici, kao ljudi, da se ponudimo u nekom pravcu, da se pridružimo ovoj grupi, da im pomognu na neki način. Evo majka od Davida kaže, hoću vam dovesti dijete, jako vam, na sat vremena da ga pričuvate, da se ona odmori. Tu je nešto, konkretna pomoć koja treba roditeljima. Ne treba njih žaliti, čak osim ni pomoć, novac. Ovo je povjerenje koje je dato, znači ja, vama. Da. I tako imaju priliku i ostali ljudi, nek se približe, pokažu i vide šta mogu ta djeca i na koji način mogu pomoći tim obiteljima. Njima bi to bilo veliko rasterećenje, a ostalima blagoslovi, zadovoljstvo. I ponek od njih kaže, ja sam zavjetovao nešto doći ovdje, ali najveća im je pomoć pridružiti i podržati ih takvih kakvi jesu i konkretna pomoć. Hvala lijepa gospođo Zore, mi kao portal Otvor Medija ćemo nastaviti dalje pratiti vaš rad i davati podršku svojim mogućnostima. Hvala i vama. Bez medija stvarno ne ide, jer svaka informacija koja se dijeli dobro dođe i kažu, ako nije objavljeno, ne, nije ni urađeno. Mi nismo baš previše insistirali na medijima, vidite, zbog ove situacije nismo puno ni pozivali. Evo, s vama imamo dobru suradnju, pa smo vas pozvali i znamo da ćete vi to na pravi način popratiti. Hvala i vama svakako. Hvala lijepa i sretnu nastavku.